Moje ime je Lukrecija Dragić, dolazim iz Dubrovnika. Magistra sam kineziologije i trenutno živim i radim u Zagrebu. Radim u jednoj teretani, individualne i grupne treninge, te sam dio trenerskog tima sportsko-edukativnog projekta Aktivna Hrvatska, koji već više od 10 godina osvješćuje ljude o važnosti tjelesne aktivnosti u svrhu očuvanja i unapređenja zdravlja. S obzirom da sam većinu vremena u teretani i u sportskom, taj sam stil odjevanja nekako prenijela i u privatni život. Volim se naravno i srediti i oblačiti haljinice i štiklice, ali nekako sam to više ja i bolje se osjećam kada obučem haljinice na tenisice i neke čizme. U svoje slobodno vrijeme, naravno, bavim se sobom, trčim, odražujem neki oblik tjelesne aktivnosti, društvena sam osoba, tako da volim izlaziti sa ekipom, društvom vani i naravno tu i tamo otići i na koju predstavu u kazalište.